Lijep pozdrav poštovani gledatelji, ovo su vijesti televizije Dalmacija. U Hrvatskoj je u posljednje 24 sata zabilježeno 4226 novih slučajeva zaraze koronavirusom, a 36 osoba je od posljedica zaraze umrlo, izvijestio je Nacionalni stožer civilne zaštite. Broj aktivnih slučajeva u Hrvatskoj danas je ukupno 21.740. Među njima je 2066 pacijenata na bolničkom liječenju, od toga na respiratoru 266 pacijenata. U samoizolaciji je trenutno 19.790 osoba. Prema izvješću Nastavnog zavoda za javno zdravstvo Splitsko-dalmatinske županije, od ukupno 1396 obrađenih testova, danas je 596 novooboljelih osoba s područja županije pozitivno na COVID infekciju. Najviše ih je u Splitu 305. Od ukupnog broja novooboljelih 278 osoba su kontaktiranije zaraženih, dok se ostali epidemiološki obrađuju. Ukupno 927 osoba nalazi se u samoizolaciji. Na bolničkom liječenju je 167 COVID-pozitivnih pacijenata u KBC-u Split, od kojih se 35 liječi uz pomoć respiratora. Prema izvješću KBC-a Split, u protekla 24 sata preminule su dvije osobe, jedna žena u dobi od 81 godine i jedan muškarac u starosti od 75 godina. Osobe su s brojne komorbiditete bile pozitivne i na COVID-infekciju. U organizaciji Lučke uprave Split danas je održana početna konferencija projekta rekonstrukcija dogradnja obale Kneza Domagoja 1 i 2 u gradskoj luci Split. Vrijednost radova je 42 milijuna kuna. 150 godina nakon izgradnje istočne obale u Splitu, ona se napokon širi s novim operativnim površinama za privez još 4 katamarana i u dužini od 260 metara. Ono što nas posebno veseli, nije ona namijenjena samo za putnike i naše otočane, već ćemo imati jednu prekrasnu šetnicu i za građane grada Splita, dakle jedno novo ruho istočne obale. Financira se iz europskih fondova, 42 milijuna kuna je vrijednost, dakle ovo je smjer kojim treba ići, ova značajna investicija za grad Split i cijelu županiju neće koštati ni grad, ni županiju, niti jednu kunu. Kada se sve dovrši, Splićani će moći uživati u reprezentativnom izdanju ove strane obale. Pa dočekat će ih jedna, po meni, prekrasna nova riva obložena kamenom sa zelenilom. Ono što me posebno veseli, projektanti su vodili računa da je sama ta riva i prilagođena osobama sa invaliditetom, tako da će imati svoju punu i, što se kaže, operativnu pa i životnu funkcionalnost. No uz ovu nadogradnju i uređenje treba žurno prionuti rješavanju problema prometnog izlaza iz luke, naglasio je ravnatelj. Pa to je sad na gradu, ovaj dio zaleđa, dakle po meni bi se trebao složiti jedan tim jer se isprepleću nadležnosti državnih tvrtki kao grada i države. Ono što je bitno za taj prostor da je imovinsko-pravno riješen. Ja sam bio ponudio jedno alternativno rješenje izlaz iz gradske luke i smatram da tome treba prionuti odmah, žurno. To je gorući problem, smo imali situaciju ovo ljeto da ljudi po 2 sata nisu mogli izaći iz gradske luke, ali ovaj model ovakvog rješenja ovog projekta može biti smjer, dakle idemo napraviti kvalitetno rješenje, idemo raditi s ljudima koji znaju aplicirati na evropska sredstva i nema razloga da ne dobijemo novo ruho kompletne istočne obale. U rekonstrukciju ide i zgrada putničkog terminala. Dakle, na lukobranu, na mjestu Jadran ribolovnog, mi smo aplicirali i odobreno nam je iz Nacionalnog plana oporavke otpornosti bespovratnih 52 milijuna kuna, vrijednost je 60 milijuna kuna, uskoro predajemo dokumentaciju na građevinsku dozvolu i očekujemo negdje u travnju, svibnju sljedeće godine građevinsku dozvolu i raspisivanje natječaja za izvođače. Dakle, imamo jednu krasnu priču, isti model, kvalitetni projekti, prethodno rješavanje imovinsko-pravnih odnosa koje je najiscrpljuće na neki način. Aplicirali smo, odobreno nam je, u Nacionalnom smo planu oporavke otpornosti i evo koristim priliku da se zahvalim resornom ministarstvu i Vladi Republike Hrvatske što su prepoznali potrebe grada Splita, odnosno luke Split kao najveće putničke luke u Hrvatskoj. Radovi na istočnoj obali su pri kraju, a novom rivom moglo bi se prošetati već za mjesec dana. Povjerenstvo za znanstvenu procjenu doktorske disertacije čelnika splitskog HDZ-a Vice Mihanovića utvrdilo je da je njegov doktorat korektan, ali će morati poraditi na nedostacima.
Nakon procjene doktorske disertacije ravnatelja Lučke uprave Split i prvog čovjeka Splitskog HDZ-a Vice Mihanovića, Ekonomski fakultet Osijek će pokrenuti stegovni postupak protiv njegove mentorice, profesorice doktorice Ivane Barković-Bojanić. Riječ je o doktorskoj disertaciji pod naslovom Ekonomski učinci pomorskog prometa i transporta u funkciji gospodarskog razvoja, koja je izazvala buru u javnosti nakon što je u ožujku ove godine jedan web portal donio članak kojim su tvrdili da se radi o plagijatu. Imamo komentar Vice Mihanovića. Čuli ste da ja sam primio na znanje odluku sveučilišta u Osijeku, ja je prihvaćam, mislim da ona potvrđuje sve ono što sam tvrdio cijelo vrijeme, da je moj doktorat kao doktorat izvoran rad i da on nikako ne može biti plagijat. Prethodno je Mihanović putem društvene mreže poručio da oprašta svima iz politike i medija koje smatra pokretačima ove priče, a koja je poslužila da ga kompromitira u predizborno vrijeme. Dodao je da neće zaboraviti javni linč kojem je bio izložen prvenstveno zbog svoje obitelji. Jedinstvena kolekcija s 308 komada ratnog znakovlja i 55 zastavica koje su skupljale niz godina djelatnice Upravnog odjela za hrvatske branitelje, civilnu zaštitu i ljudska prava uručena je Muzeju Domovinskog rata u Splitu kako bi svi građani i turisti mogli vidjeti jednu od najvećih zbirki hrvatskog ratnog znakovlja. Vlasta, Lidija, Ivanka i Marijana djelatnice su županije koje su u potpunosti zaslužne za jedinstvenu kolekciju. Cijeli svoj radni vijek skupljale su ovo znakovlje. Bile smo vođene mišlju, idejom da se naši ratni vojni invalidi, obitelji poginulih, nestalih i općenito populacija hrvatskih branitelja i njihovih obitelji, da se osjeća dobro došlo i ugodno u našim prostorima. Da ne dolaze samo sa mišlju da rješavaju svoje prava, nego da osjete jednu dobrodošlicu. Počeli smo spontano, hrvatski branitelji su počeli donirati kad su vidjeli da smo zainteresirani, počeli su nam sami donirati svoje oznake. Rekli smo već, doslovno smo im skidale sa rukava te oznake. To što su one napravile za bližu hrvatsku povijest u muzejskoj vrijednosti je uistinu nemjerljivo. Među ovih 308 znakovlja ima ih koji su uistinu raritet, kojih nema, koji se traže i po internetu i svagdje. I sami pripadnici pojedinih postrojbi više toga nemaju. Zato je to iznimna vrijednost. Drago mi je što se odlučilo na ovaj korak da u suradnji s nama u Splitsko-dalmatinskoj županiji, one kao zaposlenice Splitsko-dalmatinske županije su odlučile to pokloniti Muzeju Domovinskog rata u gradu Splitu. Tamo, u toj ustanovi, će vidjeti svi građani, svi oni koji to žele vidjeti i vjerujem da će mnogi koji su bili pripadnici bilo koje od ovih postrojbi kroz Domovinski rat doći u muzej, tražiti svoj dio znakovlja, odnosno da ga vide kako je to nekad bilo. Jedinstvena kolekcija jedna je od najvećih zbirki hrvatskog ratnog znakovlja koja uključuje znakovlje postrojbi iz cijele Republike Hrvatske. Od danas se ona nalazi u Muzeju Domovinskog rata u Splitu. Ovo je jedna od najvećih pojedinačnih donacija za naš muzej. Jedna je od najvrijednijih. Neke ove oznake su doista jako raritetne. Tako da je nama drago što su gospođa Vlasta i gospođa Lidija odlučile to donirati našem muzeju. Samim time, kad se ovo upiše u muzejski program M++, to postaje i kulturno, zaštićeno kulturno dobro Republike Hrvatske. Stvarno mi je čast i zadovoljstvo što sam danas bio tu i nadam se da će ovo potaknuti i druge osobe koje imaju vrijednu građu iz Domovinskog rata da nam se jave i da to pohrane u naš muzej kako bi jednog dana pri izradi stalnog muzejskog postava mogli na najbolji način prikazati što se, sve skupa što se događalo u Domovinskom ratu. Na razne načine su dolazili do zastavica i ratnog znakovlja, a škarice su uvijek bile uz njih. Ono što je posebno interesantno da su one doslovno skidale za vrijeme Domovinskog rata i po bojištu i dolazeći u ured ove oznake
pojedine postrojbe sa samih vojnika, sa samih pripadnika tih postrojbi. Vlasta mi reče neki dan kad smo dogovarali oko ovoga, uvijek gdje kod su hodali imale su škarice sa sobom. Gdje bi kod se sretali s hrvatskim braniteljima imali su škarice sa sobom kako bi skinuli te oznake pripadnika pojedine postrojbe. Kolegice su bile vrijedne, pisale su postrojbama Hrvatske vojske, sve tri, diljem Hrvatske, da nam pošalju svoje, još je bio rat, da pošalju svoje oznake. Dalje smo mijenjali sa nekim skupljačima, bilo ih je tada i drugih u Splitu. Na raznim manifestacijama smo prikupljali isto, recimo sportske igre branitelja, nekakvi seminari vojni i tako dalje. Tako da je to na više načina prikupljano i tijekom više godina. Vlasta Filipović istaknula je kako se na najbolji način predajom ove zbirke oprostila od svojih kolega i da će zadnjim danom ove godine otići u zasluženu mirovinu. Tematske staze koje je kao novi turistički proizvod predstavila turistička zajednica Splitsko-dalmatinske županije čine iskorak prema aktivnom turizmu i novom turističkom sadržaju na tragu svjetskih traženja turista za sve dužim boravkom na otvorenom, sa osmišljenom pričom i originalnom ponudom. Tematske pješačke staze Splitsko-dalmatinske županije na obali, otocima i u Zagori Srednje Dalmacije pričaju svoje jedinstvene priče, a od sada će biti dostupne i diljem svijeta. Ono što je najveća novina ovoga projekta je što je obuhvaćen, dakle sve staze su obuhvaćene Google Street View. Napravljene su dvije brošure koje su u fizičkom i naravno nalaze se na web stranicama. Znači tematske staze obale, tematske staze otoka koje su tu predstavljene i također imamo mutacije na francuski, njemački i engleski i naravno hrvatski jezik. Kao što sam rekao, najveća prednost je što su sve staze prođene Google Street View. Osim toga, one se nalaze u Stravi i u Bike GPX-u, tako da može bilo kojih pronaći u raznim digitalnim formatima. Kako bi gosti još prije stizanja u Srednju Dalmaciju mogli točno vidjeti na koji se način mogu aktivno odmoriti i šetati atraktivnim pejzažima, sve tematske staze obrađene su i prezentirane u digitalnom obliku. Tehnološki su maksimalno obrađene, dva puta su se prolazile koristeći dakle najnoviju tehnologiju GPX-a i ljudi koji su u suradnji sa županijom i s gospodinom Linom Ursićom koji će govoriti malo više o svom timu. Prošli su sve te staze nekoliko puta, upravo zbog toga da bi staze bile maksimalno prilagođene turistima, ne samo planinarima, jer ovo nisu čiste planinarske staze, ovo su baš pješačke staze, a sve ovo smo radili zbog toga jer je trend sada u Europi i svijetu upravo i povratak prirodi, zdrav život, pješačenje, hodanje, dakle fizička aktivnost u prirodi, a to je upravo ovo što ovaj projekt i predstavlja. Razmišljali smo na način kako da te staze učinimo da ona bude dostupna u svakome mobitelu. Napravili smo za svaku od tih staza smo napravili Google-ovu lokaciju kako bi se što jednostavnije moglo doći na sami start point, a otud kreće prema onome što ljudi koriste, znači da li Strava, da li All Trails, da li Bike GPX ili sami GPS file koji se može otvoriti u bilo kojoj aplikaciji za koje koriste rekreativci ili ljudi. Na taj način smo ušli smo sa tim sadržajem u njihov mobitel, ali je najvažnije da time smo dobili sigurnost samih gostiju, odnosno ljudi koji se kreću po tom prostoru, da se neće nikad izgubiti, da će proći sve ono što je najvažnije i najinteresantnije na tim stazama. Direktor Županijske turističke zajednice kazao je kako je ovo početak jednog velikog projekta, a podršku su im pružile i ostale turističke zajednice na području Dalmacije. Još imamo postaviti na polazne točke table i naravno marketing u svim svjetskim destinacijama. Dakle, nijedna destinacija koliko smo upoznati na svijetu nije pokrila sve svoje staze sa Google Street View. Dakle, ovo je jedna novina i jedan stvarno ozbiljan tehnološki iskorak, a nastavlja se na ono što smo radili isto sa Splitsko-dalmatinskom županijom, dakle pomorski putevi Splitsko-dalmatinske županije, dakle potpuno ista tehnologija Google Street View. Splitsko-dalmatinska županija uložila je u proteklom mandatu oko 10 milijuna kuna u uređenje i izgradnju
tematskih staza na području Splitsko-dalmatinske županije, a to vam je negdje oko jedne školske sportske dvorane vrijednost. Znači, aktivni turizam je jedan od posebnih oblika turizma koji mi nastojimo stvarno gurati, koji će u budućnosti, pogotovo nakon ove pandemije koronavirusa, biti još atraktivniji i mislim da je uloga turističke zajednice u ovom marketinškom dijelu izuzetno bitna i oni to rade vrlo dobro i vrlo vrijedno u suradnju sa svim drugim turističkim zajednicama. Tu najbitna je turistička zajednica grada Splita, kao možemo reći naša i glavna turistička zajednica koja ove projekte i pogotovo na području naše Dalmatinske Zagore može gurati, a Splitsko-dalmatinska županija će i financijski institucionalno uvijek stati za ovakvi projekat. Na obali Dalmacije pripremili su 30 staza, a na otocima 22, što čini ukupno 327 km. Imali smo prije puno više staza, ali smo smanjili broj kako bi bile, zato sad oko ovih brojeva smanjili smo sve, sve smo revidirali kako bi bile samo one staze koje su stvarno za turista itekako prilagođene. Ono što mogu reći da se već sada koristi i turistička zajednica Splita je upotrijebila stazu na Perunu, koja je već aktivna, a staza u Omišu, dakle između Gata i Omiša, je aktivna već 10 godina i sad u suradnji s javnom ustanovom se obnavljaju table. Dakle, to nisu neke staze koje su sad imaginarne, koje su sad neko prolazi, nego koje se neke od njih već itekako koriste. I mislim da većina, ne većina, nego ove sve staze koje su sada objavljene, one apsolutno ispunjavaju taj kriterij, znači da je dostupno, da je sigurno, da je lijepo i da će to gosti sigurno koristiti, a s tehničke strane sve ovo čemu pričamo je već dostupno na novim stranicama od turističke zajednice Splitsko-dalmatinske županije, gdje se za svaku od tih staza može pronaći opisni tekst i tehnički detalji i svi ovi linkovi koje smo nabrojili kako bi ih ljudi koristili i stvarno uživali u tim prostorima. Sve tematske staze mogu se pronaći na internet pretraživačima. Članica splitskog baleta Nona Čičinina na daskama koje život znače provela je više od 35 godina, a svoju posljednju službenu rolu na pozornici otplesala je u predstavi Orašar pred splitskom publikom. Posljednja izvedba baleta Ščelkunčik, popularno zvanog Orašar, u 2021. godini obilježena je i odlaskom splitske balerine None Čičinine. Znate što? To je tužno. Ja bih rekla, ja sam dugo čekala zato što da, vrijeme dolazi i uvijek misliš da je evo, još malo, ali kada na samom, u stvari dođe taj trenutak i osjećam se baš tužno, sretna. Je, sretna sam da sam ipak dogurala do kraja, sve sam preživjela, proživjela svi ove godine, svi ove premijere, predstavi i kuća nam kao drugi dom, u stvari me tu više provodim vremena u kazalištu na pozornici nego kod sebe. I onda kad odlaziš, ostavljaš tu ne samo svoj dio svog života, ostavljaš i svoju dušu. Dio duše ostaje se ovdje i ostaće, ja mislim, zauvijek. Jedna od naših članica, jedna naša velika solistica oprašta se od scene i ide u penziju, tako da mi smo priredili ovu večeru svi, cijeli ansambl, cijelo kazalište za nju. Znači, žao nam je da ona više neće biti s nama na sceni službeno, ali naravno da ćemo mi pozvati kad god imamo potrebe za nju. Hvala za cijeli njegov rad, jer je stvarno bila jedna prekrasna osoba, prekrasan talenat koji je dala sve u ovoj sceni. Unatoč desetljećima provedenim na pozornici i brojnim ulogama, Nona nije mogla izdvojiti onu najdražu. Ne mogu reći, kada pripremeš, svaki godin nam izlazi po dvije predstave, po dvije, tri, da? I svaku predstavu kada je nju pripremaš, ona za tebe
kao najdraže, najvoljenije, najbolje i trudiš se svu sebe ostaviti tamo. I kada premijera prođe, kao stvarno ti si proživio neki život. I onda ne mogu baš reći da mi je nešto bilo baš na... Svaka predstava u kojoj sam plesala prve ulogi, nije obavezna i prve i druge, od sada ja kao roditelj izlazim da na kraju i opet sam sretna. U Split je stigla 1993. godine iz Rusije. Ipak je prošla nepunih 30 godina. U ovoj kući, to je u stvari već je moj dom, Splitska kazališta, Splitska narodna kazališta Hrvatska, to je moj dom i uvijek ću se ovdje vraćati i uvijek ostaje se mi moj. Ja se nadam da ja ovdje kao ostanem njihova splitska balerina, ostanem se. U stvari kad sam gostovala, išla na turneju s drugim kazalištima, s drugim balerinama iz Europe i ove, isto mene predstavljali kao balerina Splitskog hrvatskog narodnog kazališta. A od kazališta se oprostila predstavom Ščalkunčik, za koju se i ovog puta tražila ulaznica više. Stvarno sam impresioniran kako publika prati ovu predstavu, a moram priznati da i nivo naš ansambl i soliste su na jednu razini gdje napravu jednu predstavu koja bi rekao da je u jedan zavidan nivo i publika koja gleda stvarno uživa u tome. Radi se o najpopularnijem bijelom baletu u Europi. To je predstava koja se igra u ovo vrijeme za Božić i Novu godinu u svim kazalištima Europe i čak i svijeta. Tako da i mi imamo sreću da imamo takvu predstavu i jednu koreografiju koja je od jednog od najvećeg koreografa Olikovskog, ali recimo ja puno Orašara sam vidio, ali takvu koju mi imamo nema nigdje. Tako da stvarno trebali smo biti sretni da imamo takvu predstavu i ta predstava kao što vječno traje, mislim da će biti na sceni HNK još dugo, dugo, ali ovakva kakva je. Balet Ščalkunčik u splitskom HNK na rasporedu je i 10. i 11. siječnja 2022. godine. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Bilo bi to sve u vijestima televizije Dalmacija za danas. U nastavku programa slijedi vremenska prognoza. Srdačan pozdrav!